Guten Tag! Dobar dan, dragi moji. Danas ćemo učiti lekciju auf dem Spielplatz, što znači na dječjem igralištu, kao što već možete vidjeti sa ove slike. Dakle, dječje igralište nam se kaže der Spielplatz, a na igralištu je auf dem Spielplatz. Heute beantworten wir, odnosno danas ćemo odgovoriti na dva pitanja. Prvo pitanje je was ist das? odnosno što je to. Dakle, naučit ćemo kako se zovu razne sprave na igralištu. A drugo pitanje nam je vas machen die Kinder, odnosno što to djeca rade na tim spravama. Pa da vidimo što je prvo. Dakle, kao prvo imamo samo riječ der Spielplatz. Dakle, der Spielplatz nam je, kao što sam rekla, dječje igralište. Und was machen die Kinder? Die Kinder spielen, und rennen meistens. Dakle, djeca se igraju i djeca najčešće trče na igralištu. Dakle, spielen igrati se und rennen trčati. Das ist die Rutschbahn. Die Rutschbahn. Tobogan. Und was machen die Kinder? Die Kinder rutschen. Die Kinder rutschen. Dakle, djeca se spuštaju niz tobogan. Dakle, ja mogu za sebe reći, ih rutsche gern auf de Rutschbahn, ručpan, dakle ih ruče gen, rado se spuštam niz tobogan. Dakle, ručen znači spuštate se niz tobogan. Was ist das? Das ist die Wippe. Die Wippe, klackalica. Und was machen die Kinder? Die Kinder wippen. Djeca se klackaju. Dakle, još jednom. Die Wippe, klackalica. A wippen znači klackati se. Was ist das? Das ist das Karussell. Das Karussell, vrtuljak. Und was machen die Kinder? Die Kinder spielen. Die Kinder spielen, znači djeca se igraju na vrtuljku. Und vas ist das? Das ist die Kletterwand. Die Kletterwand, penjalica. Und was machen die Kinder? Die Kinder klettern. Djeca se penju. Dakle, di kleter van je penjalica ili zid za penjanje, a kletern nam znači penjati se. Was iz das? Das ist die Schaukel. Die Schaukel. Ljuljačka. Was machen die Kinder? Die Kinder schaukeln. Djeca se ljuljaju. Dakle, die Schaukel, ljuljačka, schaukeln, ljuljati se. Und das ist da trampolin. da trampolin. Trampolin. Was machen die Kinder? Die Kinder springen. Springen. Skakati. Djeca skaču. Dakle, još jednom. da trampolin je jasno da je trampolin. Und springen znači skakati. Das ist Der Sandkasten, der Sandkasten, pješčanik Un vas machen die Kinder? Die Kinder bauen eine Sandburg. Dakle, djeca najčešće grade nekakvu kulu u pjesku. Dakle, još jednom. Der Sandkasten, pješčanik Und eine Sandburg bauen je graditi kulu od pjeska. Und vas ist das? Das ist die Bank. Die Bank klupa. Was machen die Kinder? Die Kinder sitzen auf der Bank. Dakle, djeca sjede na klupi. Još jedan put. Die Bank je klupa. Un sitzen bedeutet sjediti. Što smo sve danas naučili? Dakle, riječ der Spielplatz znači igralište. Die Rutschbahn, tobogan. Di vipe klackalica, di šaukel ljuljačka, di kletervand penjalica, derzand kasten pješćanik, di bank klupa, das karusel vrtuljak, das trampolin trampolin. Dakle, a od aktivnosti koje smo naučili imali smo špilen, igrati se. Renen, trčati. Ručen, spuštati se. Vipen, klackati se. Šaukeln, ljuljati se. Kletern, penjati se. Zicen, sjediti. Springen, skakati. ne zandborg bauen, praviti kulu od pjeska. Evo još jednom samo poslušajte kako sam to pročitala. Der Spielplatz, die Rutschbahn, die Wippe, die Schaukel, die Kletterwand, der Sandkasten, die Bank, das Karussell, das Trampolin, spielen, rennen, rutschen, wippen, schaukeln, klettern, sitzen, springen. Sandburg bauen. I to bi bilo sve za danas. Danke fürs Zuschauen, dakle hvala na pažnji und tschüss, auf Wiedersehen.